Predstavi se u jednoj rečenici. Miran, dosadan i znatiželjan. Zašto si izabrao košarku? Zbog starijeg brata. Najveći trenutak u karijeri? Osvajanje Europskog prvenstva do 18 godina, za sad. Dobro, izdvoji najznačajniju utakmicu i zašto baš ta? Ta ista ili? Pa ta i reprezentacija prijateljska protiv Slovenije kad sam zabio 20-ak poena. To su mi dvije utakmice do sad najznačajnije. Imaš li neki ritual prije utakmica? Popodnevni san i to je to. Čime ćeš najviše doprinijeti u ovoj ekipi? Zalaganjem, nadam se. Da nije košarke, kojim bi se sportom bavio? Ja se nadam tenisom. Koje sportove pratiš? Tenis, košarka i nogomet. Ono, najdraži tenisač ili tenisačica? Federer. Tenisačica ne. Razlike u ligama u kojima si igrao? Poljska liga je definitivno fizički najzahtjevnija. ABA liga i liga, Hrvatska liga je taktički najzahtjevnija, tako da to su neke najveće razlike. Tko je GOAT? Jordan u svoje vrijeme GOAT, LeBron u svoje vrijeme GOAT. Što sve nosiš u torbi za treninga, a da je neočekivano? Dječji puder nosim u torbi za trening jer ga nekad koristim za protiv znojenja, protiv skupljanja vlage u tenisicama. Osoba koja je imala najviše utjecaja na tvoju karijeru? Pa ne znam, niko posebno. Možda bratom, pošto pa možda stari brat jer zbog njega sam krenuo, ali eto, sad je on moj gorki neprijatelj, on sudac. Najdraže sjećanje na Cibonu? Dolazak s mamom i mlađim bratom na žuti teleskop i gledanje dvojica s Huni Pen, Bene Davison. Pjesma koju stalno slušaš trenutno? Prljavo kazalište, nešto. Nešto, bilo što. Heroj ulice. Koji si film zadnje gledao? Mauritanac. Musaka ili lazanje? Lazanje. Moraš li zakucati, to Drele pita. Mogu kad se zagrijem. Igrački uzor? Nemam. Sjećanje na Osijek vrijednosnice? Odlično, od kluba do grada do ljudi, stvarno sve super. Dobro, jesi li bolji street racer, ti ili taksi, ko je bolji? Ja, 10 puta.